Dok se prigodom blagdana svih svetih i dušnog dana prisjećamo i molimo za svoje preminule, učinimo dobro djelo i za žive, učinimo dvostruko dobro. Kupnjom lampaša u župama Zagrebačke nadbiskupije pomozimo djeci i mladima bez odgovarajuće roditeljske skrbi i osigurajmo im policu životnog osiguranja koja će im pomoći u prvim koracima na putu osamostaljivanja. Svoju solidarnost možete iskazati i online donacijom preko aplikacije na mrežnim stranicama Caritasa Zagrebačke nadbiskupije. Pozivam sve koji su voljni i koji su u toj mogućnosti da doniraju određeni iznos koji god vama paše za police koje bi onda osigurali nekom drugom da ima život ili sličan vašem ili barem koliko toliko normalan. Oko 3000 djece i mladih živi u domovima i udomiteljskim obiteljima. Njih 70-ak živi u domovima Caritasa Zagrebačke nadbiskupije. Nakon navršene 18. godine, a u slučaju daljnjeg školovanja, nakon napunjene 21. godine, moraju napustiti dom i započeti samostalan život. Bez podrške obitelji i društva, bez posla, bez riješenog stambenog pitanja i sredstava, prepušteni su sami sebi. Budite i vi sigurno svjetlo budućnosti mladim ljudima na njihovom životnom putu. Uključite se u Caritasovu akciju Kad činiš dobro, čini dvostruko dobro.